Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji i dobrodošli u Otvoreni studio. U večerašnjoj emisiji ugostili smo predsjednika Valpovačkog astronomskog društva Anonimus, dobitnika ovogodišnje nagrade tehničke kulture Faust Vrančić za 2010. godinu, Gaja Tomaša. Dobro vam večer. Dobro večer, hvala što Prije svega čestitke na ovom velikom priznanju. Hvala lijepo. I prije nego što počnemo, predstavite nam vaše društvo. Astronomsko društvo Anonimus, dakle, dolazi iz Valpova, djeluje već 17. godinu na tom području u sklopu zajednice tehničke kulture grada Valpova, no to djelovanje se širi na okolna mjesta pa i županiju. 2001. godine je društvo zapravo postalo registrirana udruga, prije toga bila sekcija grupa zainteresiranih mladih ljudi s jednim ciljem, znači baviti se astronomijom, znanosti i povezati lokalne umove, tako bih rekao, sličnih poriva. Od 1994. do danas zaista mnogo uspjeha što se tiče natjecateljskih, znanstvenih, individualnih na području astronomije, a zaista svakako je kruna toga svega dobivanje državne nagrade za tehničku kulturu najviše Fausta Vrančića za 2010. godinu, koja je bila kruna uspjeha i otkrićem supernova, ali i svih tih 17 godina rada. Koliko članova ima društvo danas? Društvo ima registriranih 25 članova koji variraju, svake godine dolaze novi, neko odlazi, sve se to uvijek mijenja, ali 25 je neka općenita brojka. Uglavnom su to mladi ljudi, osnovnoškolci, srednjoškolci, od kojih zaista se očekuju velike stvari, studenti, ali imamo sve članova do umirovljenika. Evo, najmlađa članica nam ima 2,5 godine. Kako je društvo zapravo ovo nastalo? Društvo je nastalo okupljanjem dvoje zapravo studenata, Ivice Skokića i Gorana Kurtovića, davne 1994. godine. Goran je iz Bizovca, Ivica iz Valpova. Oni su se okupili u zajednici tehničke kulture s tim zajedničkim ciljem bavljenja astronomijom. Htjeli su osnovati neku grupu, nisu imali tada još planova da to bude neka registrirana udruga ili društvo, ali okupili su svoje prijatelje, ponajviše to bilo druženje uz raspravu, neformalno, znači nekakva rasprava subotama uvečer u zajednici tehničke kulture Valpovo. I s vremenom, eto, od 1994. prvo je to bila usko vezana ekipa Ivice, Gorana i par prijatelja, ali godinama su se tu priključivali drugi istomišljenici koji su isto iz lokalne sredine odlučili se pridružiti društvu, makar je ono bilo vrlo dosta anonimno i nepoznato. Ali sa vremenom nakon osnivanja društva, kada zapravo stavljamo se negdje na kartu i u neki popis i registar, se za nas čulo više i tako smo privukli više članova. Tako je došlo do 25 od brojke, 1, 4 i 5 koje je bilo 1994. godine. Da li je ovo što ste sad naveli, je li to objašnjenje imena Anonimus, da ste bili nekako anonimci tada? Da, malo sam i težio tome. Kada su se dečki okupili, prvo su rekli bit ćemo anonimci i to je bilo Anonimus. Ali čak kada je došlo do registracije udruge 2001. godine, onda su nas pitali, ajde morate staviti neko normalno ime, ili Sirius ili neko astronomsko ime. Pa smo mi razmišljali što bi mogli. Bilo je koliko ljudi, toliko čudi, toliko mišljenja šta bi mogli staviti, pa smo ipak odlučili unatoč savjetima ostati anonimni. Eto, nazvali se Anonimus, zaista je specifično ako ništa drugo. Čime se sve bavite? Znači, glavno je astronomija. Koje su sve područja iz astronomije kojima se bavite? Pa podijelio bi aktivnost našeg društva na zapravo dvije smjernice. Na popularno-edukacijski, u kojem su naglašena predavanja, promatranja za javnost, građanstvo, astrofotografiranje neba, znači i edukacija škola astronomije koju također provodimo u prostorijama društva. I također sve te aktivnosti koje pridonose popularizaciji astronomije na nekom javnom mjerilu. Kako se može, prije nego što nastavimo s ovom drugom, kako se može popularizirati astronomija? Što vi radite po tom pitanju? Pa nekada smo mislili da to se samo može napraviti kroz promatranje neba, pa smo organizirali promatranje neba za građanstvo, javili novinama, radijima, znači bit ćemo tu i tu su naši teleskopi, dođite, pogledajte, imate nešto zanimljivo za pogledati, recimo Saturnove prstene, mjesečeve kratere, dakle nešto što će privući sve uzraste i nekako podići svijest da pogledaju prema gore i vide da se i tu zapravo nešto događa, važno. Osim tih promatranja, kako smo kasnije shvatili, organizirali smo i predavanja za javnost, ili u Valpovu ili u Osijeku. U Osijeku ili organiziramo svoja ili dovodimo stručnjake. Tako je 2007. godine bio
gospodin Ante Radonić sa Tehničkog muzeja u Zagrebu, koji je održao predavanje o noćnom nebu i privukao dosta ljudi, znači on njega slušao na radiju i ljudi su upoznati s time i time podižemo svijest o astronomiji, podižemo zanimanje za astronomiju i naglašavamo da astronomija nije nešto što vidite samo u časopisima, dokumentarcima, nego nešto što i na lokalnoj razini možete pronaći. Osim toga, popularno-edukacijskog smjera, govorimo i o tom znanstveno-istraživačkom smjeru u kojem bi stavio rad sa supernovama, sa promjenjivim zvijezdama, te rad na Hrvatskoj meteorskoj mreži i svaki onaj individualni rad naših članova koji sami ili uz naše resurse istražuju neki aspekt neba, svemira. Znači, to su te dvije smjernice u kojem uvijek naglašavam da društvo pokušava djelovati i zaista mislim da u jednom i drugom smjeru je podjednako važno djelovati. Znači, ne zanemariti ni jedan niti drugi, niti se zatvoriti u svoju prostoriju za računala i teleskope, nego dati javnosti do znanja da smo tu. Jer ipak nam je cilj širiti to znanje astronomije. Spomenuli ste malo ranije, što se tiče opreme, koliko zapravo se može napraviti u Slavoniji i Baranji, u Valpovu, u Osijeku, što se tiče kako vi stojite sa opremom? Znamo da ovdje baš nema zvjezdarnica nekih na kojima bi mogli raditi. Kako vi zapravo istražujete te svemirske pojave? To je zapravo zanimljiva vrlo priča kad pogledate činjenicu da prvi teleskop koji smo imali bio je poklonjen od županije, koji je vojska za vrijeme rata i zaplijenila zbog specifičnog izgleda, pretpostavljam. Prvi teleskop je bio poklonjen, a na njemu smo najviše naučili. Zatim, jedan teleskop nam je doniran zbog naših aktivnosti jedne udruge u Americi koja prati aktivnosti društva i pomaže onima sa malo sredstava. Naravno, uz ove mogućnosti i uvjete rada koje imamo, ipak smo i neprofitabilna udruga i ograničen budžet, ograničena pomoć gradova i ostalih organizacija. Uglavnom, kako smo kupovali opremu, to je bio rezultat donacija različitih. Prvi veliki korak koji smo napravili što se tiče opreme je bio 2005. godine, znači od 1994. tek 2005. kada smo od Hrvatske lutrije dobili donaciju za projekt koji smo napisali za obrazovanje mladih i rad astronomskog društva. I tada smo kupili još uvijek naš najjači teleskop Celestron, s kojim je stvarno napravljen jedan preokret. Vidjet ćete kasnije na fotografijama kakav doslovno, ali i promatranje neba, te ono što možemo i građanima pokazati, jer s onim slabijim teleskopima uvijek neko kad pogleda mjesec reći će pa ne vidi se ništa posebno ili zvijezda je samo točka ili planet, a sa većim teleskopom se već više može vidjeti i pokazati. Znači raspolažemo sada sa 3 teleskopa koje smo, kupili kroz te donacije i snalazimo se kako možemo. Spomenuli ste i zvjezdanicu. Ne postoji ovdje zvjezdanica, ali radi se na nekim planovima. Mi smo u Valpovu imali dobrih planova za to. Sada su ti planovi na čekanju da se napravi recimo manja zvjezdanica u Valpovu, pa smo razgovarali sa županom Šišegićem i gospodinom gradonačelnikom Bubalom, neki planovi za Osijek, tako da možda jednog dana i Slavonija dobije ono što zaslužuje, pravu zvjezdanicu. Vratit ćemo se još na ove vaše aktivnosti koje se tiču promatranja, a htio bih naglasiti da je zapravo vaše najjače oružje, najjači alat računalo. Tako je da ispada tako, jer što se tiče ovih supernova i Hrvatske meteorske mreže gdje je naš znanstveno-istraživački rad, svakako je važno to računalo, jer mnogi ljudi kad čuju sve te supernove misle da smo ih mi tražili teleskopom i otkrili. I to bih htio naglasiti da to nije išlo tako i da to ne bi mogli tako sa našom opremom nikako napraviti. Već se radi o obradi fotografije jedne zvjezdanice u Španjolskoj kojom smo dobili pristup sa različitim aktivnostima i zaslugama, te su naši maturanti i studenti napravili softver koji analizira te slike kroz različita razdoblja i otkriva te objekte, odnosno supernove i tako pronalazi. Znači, računalo je da biti najvažnije. Prije nego što nastavimo s time, moram vas pitati za što ste zapravo dobili ovu nagradu za 2010. Kakva je to zapravo nagrada? Pa volim misliti da je to zbog svih aktivnosti u 17 godina, vjerujem i da je, jer to je zaista vrhunsko priznanje, najveće moguće što smo mogli dobiti. Posebno smatram da je to zbog supernove, jer kao otkrivači smo jedini u Hrvatskoj i prvi. A što se tiče regije smo među vodećima. Jer i sama ta činjenica da uz ovakve uvjete, uz toliki staž, možda manji staž i uzrast, da je to, kad se zaokruži jedna cjelina, da je to kulminiralo tom nagradom, Faustom,
Znači, nakon 17 godina